Ko ima veću moć? Gradonačelnik ili načelnik ili općinsko, odnosno gradsko vijeće? Nekoliko je općina i gradova u Bosni i Hercegovini koji su u prošlosti, a prema svemu sudeći i u narednom periodu, sa situacijom da je načelnik iz jedne stranačke opcije, a da je većina u općinskom vijeću sastavljena od stranaka koje nisu na strani prvog čovjeka općine ili grada. U takvoj situaciji uglavnom trpe projekti kao i građani. Koka ili jaje, načelnik ili općinsko vijeće. Iako službenih rezultata lokalnih izbora još nema, već je vidljivo da će u pojedinim općinama i u gradovima u Bosni i Hercegovini gradonačelnik, odnosno načelnik i općinsko vijeće biti na suprotnim stranama. Jedna od zanimljivijih situacija bit će u općini Centar Sarajevo. Mislim da slijedi težak period i za Srđana Mandića. S obzirom da je Narod i pravda u centru vrlo nepredvidljiv koalicioni partner. Dalje Banja Luka, Stani Vuković sa jedne strane, SNSD sa svojim strankama u koaliciji sa druge strane, teška borba za većinu u općinskom vijeću. Dalje Zenica interesantna iz razloga što ogromnu većinu glasova je zapravo dobila SDA i BH inicijativa Fuada Kasumovića, dakle 2/3, a sve ostale stranke su ono 1/3, tako da težak rad gradskog vijeća Zenice, ali na to je navikao Kasumović. Ovakva situacija mogla bi se desiti i u Bugojnu i u općini Novo Sarajevo. Jedan od dugovječnijih načelnika je onaj u općini Novi Grad Sarajevo. U prošlosti je vodio bitke s bivšim stranačkim kolegama iz SDA, ali i vijećem. Da imamo jednu stabilnu većinu s kojom ćemo moći raditi, to nije bio slučaj u ovom mandatu koji je iza nas. Vrlo je to mučno i naporno išlo sa vijećem cijele 4 godine. Ja sam se trudio da se to toliko ne vidi, da ne pravimo jednu svađu, jednu ružnu situaciju kakvu su imali u drugim općinama, ali mnogo projekata ostalo koje nismo mogli uraditi zato što je takvo bilo stanje u općinskom vijeću. Općinski načelnik je političko-izvršni organ koji po ustavu predlaže statut, predlaže budžet, predlaže odluke općinskom vijeću, provodi politiku općinskog vijeća i nadležnosti prenesene sa viših nivoa vlasti i obavezan je da redovno podnosi izvještaje o provođenju politike i općinskom vijeću i javnosti, odnosno građanima lokalnih samouprava. Općinsko vijeće, da skratim, je zapravo najznačajniji organ odlučivanja o svim pitanjima iz nadležnosti jedinice lokalne samouprave. Dodamo li tome da općinsko ili gradsko vijeće ima i mehanizam opoziva načelnika? Stvarna moć se zapravo nalazi u tome ko može imati većinu u vijeću. Zašto je onda veći fokus na funkciji prvog čovjeka? Općinski načelnik, ukoliko ne osigura dovoljnu većinu u općinskom ili gradskom vijeću za svoje odluke, on praktično ne može funkcionirati, ali federalni zakon je predvidio način rješenja eventualno takvih sukoba ili sporova unutar institucija, da vas sad ne zamaram o detaljima. Ali vi ste u pravu, mislim da se možda i previše koncentriramo na općinske načelnike, zanemarujemo ulogu općinskih gradskih vijeća, ali opet sa druge strane u političkoj stvarnosti i praksi javnost razlogom prepoznaje instituciju općinskog načelnika kao ključnu instituciju koja određuje, utvrđuje politiku i provodi politiku. Zapravo ima najdominantniji, najsnažniji utjecaj na kreiranje i provođenje lokalnih politika. Sinergija načelnika i vijeća jedan je od ključnih faktora u boljem funkcioniranju općine ili grada. U protivnom, štetu trpe upravo oni koji su takvu situaciju izabrali.